za Republiku Hrvatsku na rekordno visokih A- sa stabilnim izgledima, koje je sinoć objavila agencija Fitch. Dakle, nakon prošlog petka, kada je isto učinio Standard & Poor's, ovaj put i druga od tri svjetske agencije za kreditni rating, podigla je rating Hrvatske na povijesno visoku razinu, a minus sa ovaj put stabilnim izgledima, što je itekako snažna poruka za hrvatsko gospodarstvo, za odgovorno upravljanje javnim financijama, za gospodarski rast, rast plaća, rast mirovina, reforme koje smo poduzeli, odličnu apsorpciju europskih sredstava i dublju integraciju, naravno, prije svega u europodručje, dizanje prosjeka rasta Hrvatske po kriteriju BDP po stanovniku na 76% prosjeka EU do kraja 2023. godine sa izglednim ovako velikim rastom od oko 3,5% u 2024. praktički još za 2% boda do kraja ove 2024. čime ćemo doći do 78%. Kad gledam to iz perspektive početka mandata od 62% na sada 76%, pa onda još ove godine na 78%, praktički u 8 godina. To je 16% bodova i time smo mi ispunili više od trećine naših političkih ciljeva za cijeli mandat, ovaj 24. 28. jer smo rekli da će nam prosječna razvijenost po stanovniku biti na otprilike između 80 i 82% u apsolutnom smislu. To znači da će nam ove godine BDP narasti za oko 8 milijardi eura sa postojećih 76 na 84 milijarde eura, vjerojatno i malo više. Također, Fitch nas svrstava praktički kao i Standard & Poor's među članice Europske unije koji imaju slični rating, recimo Latvija ima rating A minus, ali s pozitivnim izgledima, Poljska, Portugal, Slovačka, Španjolska A minus sa stabilnim izgledima, dakle identičan kao Hrvatska. Mi smo i dalje i po Fitchu, kao što smo bili po Standard & Poor'su, zemlja koja najbrže podiže svoj kreditni rating i to je itekako dobro.